Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u glazbeno izdanje emisije Kod nas doma. Moj današnji gost, prvo, svojedobno u ranoj mladosti, osnovao bend, a tek onda naučio svirati. Karijera mu doista dugo traje, još tamo od dansa 90-ih do popa novoga stoljeća. On je u isto vrijeme i nježni romantik, ali i zaljubljenik u adrenalinske aktivnosti. No prije svega, on je suprug koji ne zaboravlja rođendane. Sandi Cenov! Običan dan, za mene svečan i poseban, jedva je dočekan nečiji rođendan. Ne mogu pravno ovjerit stih u kojem volim te više od svih, to može samo poljubac moj i mala pjesma za rođendan tvoj. Pjesma za rođendan, mala pjesma za veliki dan, da svaki tvoj se ispuni san, sretan ti rođendan. Pjesma za rođendan, mala pjesma za veliki dan, da svaki tvoj se ispuni san, sretan ti rođendan. Oba! Tvoj osmijeh za mene od uvijek je dokaz da nije u šoldima sve, i dok se smiješ na rođendan svoj, godine samo su broj. Možda sam naivni idealist, sreću mi ne mjeri vlasnički list, zato je pjesma za rođendan tu, za sreću najveću. Pjesma za rođendan, mala pjesma za veliki dan, da svaki tvoj se ispuni san, sretan ti rođendan. Pjesma za rođendan, mala pjesma za veliki dan, da svaki tvoj se ispuni san, sretan ti rođendan. Hey! Pjesma za rođendan, mala pjesma za veliki dan, da svaki tvoj se ispuni san, sretan ti rođendan. Pjesma za rođendan, mala pjesma za veliki dan, da svaki tvoj se ispuni san, sretan ti rođendan. Pjesma za rođendan, mala pjesma za veliki dan, da svaki tvoj se ispuni san, sretan ti rođendan. Pjesma za rođendan, mala pjesma za veliki dan, da svaki tvoj se ispuni san, sretan ti rođendan. Kako je teško fučkat i smijat se. Ne moram se, smijam se jer mi je lijepo, jer je sjedni to sve i onda moram fučkat. Pa to je onako malo... Jako ste lijepo fučkali, jako lijepo i smijali se u isto vrijeme, svaka čast. Hvala. Bila je prava tajna akcija snimiti ovu pjesmu. Ovo je pjesma koju radim najduže valjda što postoji, zato što nikako nisam mogao doma izvaditi gitaru i to se obično u malom studiju u mom doma snima. Jer su svi bili doma, niko nije smio znati za to. Prema tome, iznenađenje za rođendan je uspjelo 100%. I ja vjerujem da za uvijek... I HTV ti je malo pomogao, je li tako? Ostaje ko? I HTV u Špicarive Korza si... Apsolutno je, i Špicariva Korza mi je pomogla, da. I to sam rekao da idem najaviti ovu emisiju koja je taman i isti dan krenula. Zvijezde pjevaju, jel? Da. Ali zapravo je bilo i ovo... Kao gledaj me, gledaj me kakav ću. Moraš gledat to da ja dok to najavim. I onda je bilo... Ma, vrlo, vrlo jedan emotivan dan i meni je taj rođendan bio baš poseban. Baš lijepo. Baš lijepo. Znamo da je muškarcima malo teže zapamtiti rođendane, ali evo ima i ovakvih primjeraka koji čak i nešto posebno naprave. I u ovoj pjesmi, kao i u puno
pjesama do sada si kompletan autor i autor glazbe i teksta. Međutim, jako rijetko sam čula te predstavljaju kantautor Sandi Cenov. Što misliš, zašto je tako? Pa ja mislim da je to sve vezano. Znaš, ono, kad ti na čelu piše jedna pjesma, to mi kažemo glazbenici da nam se svima, jedna pjesma na neki način istetovira na čelo. Meni je to ljubav za sve. I to je to jedno davno vrijeme tog dansa kad je bilo to. I tako su me ljudi prihvatili, a ja sam bio i prije toga u određenim vrstama glazbe i poslije toga, naravno, do dan danas aktivno živim glazbu, živim od toga, živim za glazbu, koncertiram, pjevam, sviram non stop, da, svaki tjedan negdje sviram. One man show. Vratimo se zapravo sada na trenutak u razdoblje prije dansa. Mnogi možda ne znaju da si ti svirao i u heavy metal bendu i u rockabilly bendu, Hard Time-u i Fantomima. Nijedan žanr nije ti stran. To je istina, da. Pa ja sam prije svega, da razjasnim jednu enigmu, ja sam blizanac po horoskopu. I ja sam strašno znatiželjan. I mene sve zanima. I mene kad su puno puta pitali u životu, a zašto nemaš jedan stil glazbe, pa da je to? Pa zato što mi je to dosadno. I ja volim sve to probat, vidjeti šta, kako, zašto. Dobro, sve jedno te glazbe ne mogu zamisliti kao heavy metalca. Ne, ali sam, nije to bilo loše uopće. Ja sam ponosan na taj period života. I svud sam se ja nekako dobro osjećao i sve mi je to bilo zanimljivo. I počeo sam glazbu, nakon što sam ušao u glazbu, dijeliti na samo dvije kategorije, a to je dobra i loša. Ne, nema treće. Da. A zanimljivo je i to, ovo što sam rekla u samom uvodu, da si doista oformio prvi bend još u školskim danima. Naravno, nisi znao ništa svirati, ali ti si odlučio imati bend i imao je bend. Nema veze što ne znaš svirati. To je ali si onda nije bio problem kasnije nadoknaditi to. Ja? Teško je to objasniti današnjoj generaciji, ali evo, otprilike ću vam objasniti. Da vam ono jednu noć kaže neko da ćete od sutra, ako osnujete bend, onda će vam tata biti jedan od tri najbogatija čovjeka u zemlji. E pa tako je bilo fora imati bend onda. Nije ti mora tata biti bogat i imati nekakve silne milijune, nego je bilo dobro imati bend. I odmah si bio glavni kad imaš bend. I svi su dali u školi da imam bend i to što nismo znali svirati, čekaj, budemo naučili. Ali bend smo imali. I onda vremenom smo. Odlično. I još je zanimljiva isto jedna stvar, ti si čak i u vojsci svirao, i to ne u ovoj našoj lijepoj vojsci, nego u onoj opakoj, u JNA. I tamo si svirao, i tamo si imao vojni bend. Ne, i kad se tu, uvijek kad se postavi pitanje, ovo sad neka poplava cajki, narodnjaka, turbo folka, svega, ja kažem da sam ja jedno zagrebačko dijete koje je prvi moj kontakt zapravo sa narodnjačkom muzikom je bio tada. Ja sam bio šokiran koliko toga ima i da ljudi to znaju. I onda sam svirao čak bas gitaru u vojsci. I malo je poznata činjenica kad sam se skinuo iz vojske. Onda me Jura Stublić zvao i čak sam službeno bio basista grupe Film, koja mi je bila najveći idol ko klincu, ali dva tjedna, dok mi nije došao najbolji friend koji svira bolje, a to je Ante Pecatić. Ante Pecatić. I uzeo mi mjesto u grupi Film. Nema veze, dva tjedna. Mi ostali nemamo ni dva tjedna u Film. Poslat ću te nazad tvom bendu, koji nije vojnički bend, iako su sad vojnički malo uvjeti za bendove, ali ne kod nas. Da, jesu, ali evo, kod nas doma je opuštena atmosfera. I izvoli, jednu pjesmu koja je jako draga. Samo ti hodaj, samo ti hodaj. Jako draga korisnicima društvenih mreža. Može! Jutro prozor miluje, još jedan dan i bez nje počinje. Na mojim usnama samo jedno pitanje, što će mi novi dan kad nema nje. Ona je bila usred zime proljeć, moje ljeto, jesen, moje sve. Srcem sam platio što sam kasno shvatio, da ne mogu i ne znam bez nje. Da mogu biti nje, još samo jedan tren, na sve bih pristao. Nikad u životu nisam tako volio, bez nje svaki mi je dan, kako do sada. Da mogu biti nje, još samo jedan tren,
više nikad ne svane. Mene grije toplo sjećanje, sjetim se usana, što dale su mi sve, meni se zaklele pa nestale. Ona je bila ruža usred pustinje, moja dobra bila, moje sve. Srcem sam platio, što sam kasno shvatio, da ne mogu i ne znam bez nje, da mogu biti nje. Još samo jedan tren, na sve bih pristao, nikad u životu nisam tako volio. Bez nje svaki mi je dan, tako do sada, da mogu biti nje. Nje, još samo jedan tren, na sve bih pristao, nikad u životu nisam tako volio. Bez nje svaki mi je dan, tako do sada, da mogu biti nje. Još samo jedan tren, na sve bih pristao, nikad u životu nisam tako volio. Bez nje svaki mi je dan, tako do sada, da mogu biti nje. Da mogu biti nje, da mogu biti nje. Hvala, hvala. Bravo, dečki, bravo, Sandi. Dakle, nešto sam bila spominjala da je ova pjesma, ako sam to dobro popratila, najdraža korisnicima glazbenih i društvenih mreža. Ima veliki broj klikova. No, ja samo za ovu pjesmu moram reći jednu stvar. To je jedna od onih pjesama za koje vjerojatno ljudi ne znaju da je moja pjesma. I onda se uvijek na koncertima zezam, jer se ljudi stvarno jako često onako, joj, pa i ova je njegova, vidim ih ono. I onda ja kažem ljudima ovako, ljudi. Kad čujete na radiju neku pjesmu, a da ne znate čija je, a dobra vam je, to je uvijek moja pjesma, sigurno. Sad kad si to rekao, reću nešto što nisam mislila reći, ali i kad sam preslušavala pjesme i moja kći je došla iz susjedne sobe i pogleda i kaže, to Sandi pjeva. Evo, ja sam rekao. I jesi joj onda rekla, ono, sve ono što ti je dobro, to ti sve Sandi pjeva. Šalim se, naravno. Tvoje udarne godine, možemo to tako reći, bile su doista godine zlatnog hrvatskog densa i tada se putovalo i sviralo u nevjerojatnim količinama. Da. Danas je sasvim nešto suprotno, ali doista si prošao kilometre i kilometre. Jesam i to je nevjerojatno koliko toga sam vidio, tako da naš, ono, sad sam jednostavno smiren čovjek jer ne znam šta bi mi se to moglo dogoditi, da mi se već nije dogodilo na svim tim putovanjima, kad se vežem uz to doba, meni jednostavno samo se sjetim kako nam je mirisao zapad, kako nam je mirisala ta nekakva zapadnjačka. Ono, izlazili smo iz jednog sistema u zapadnjački i tako smo naivno vjerovali i htjeli da ćemo mi sad biti zapad. I sve smo radili tako, pa jesmo, na taj način. Pa jesmo, sada, nemoj sada. Jesmo, skoro jesmo. Jedan od onih... Jedan od onih koji je sa Sandijem prošao kilometre i kilometre, njegov je tadašnji menadžer, a sadašnji pravnik, odnosno odvjetnički vježbenik i moj sljedeći gost, Dževad Zahirović. Dževade, dobrodošao. Izvoli. Dakle, evo, sada znamo, dakle, da se pravom baviš. Međutim, tada kada si se udružio sa Sandijem i postao mu menadžer, zapravo si stavio studij prava na čekanje. Zbog njega si malo stavio knjigu sa strane. Tako je, toliko je to posla bilo da smo imali, sjećam se, jedan mjesec smo imali 25 nastupa od 30 dana. Dakle, to je kone prave zvijezde. Sviraš u nekom gradu da ni ne znaš. Ne, to je bilo puno puta da ne znamo koji je grad. Pa bilo, jedan put je bila čak i jedna mala anegdota. Dobro večer, Varaždin, a mi smo, ne znam, u Kutini. Okay. To je sutra, to je sutra. Dževade, što je to značilo biti njegov menadžer? Što si sve radio? A dobro, dakle, ja sam, to je bilo 1996-7, dakle, davno. Ja sam, to je prva moja suradnja sa glazbenom zvijezdom, a još pogotovo sa Sandijem. Lijepo iskustvo, super. Putovanja, bilo je nešto novaca, upoznat puno novih ljudi.
Nikad to zapravo čovjek više ne može proći. Svaki dan smo bili u drugom gradu, upoznavali nove ljude, družili se. To je posebna vrsta ljudi, dakle, opuštena. Nije bilo tu ozbiljan je posao, ali se radi zapravo dosta opušteno. Koliko si morao paziti na njega? Da nešto ne kaže krivo, da se ne obuče krivo, je li bilo tako? Dobro, ne moram ja sad dakle, malo digresio. Dakle, Sandi je mene učio tom poslu. Da, jako je to je jako bilo zapravo zanimljivo jer sam ja imao, moramo spomenuti velikog maga toga doba, to je Zoran Škugor, koji je definitivno tu cijelu scenu postavio na zdrave osnove neke i sve. Međutim, eto, on i ja smo prestali surađivati, naravno u dobro smo se razišli, nismo se gledali preko nišana, dobro, super, bok. I onda sam ja jednostavno, ono što sam ja naučio od Zorana Škugora, to sam prenio na Dževada i zato mislim da je Dževad jako puno. Dževad ono se javi na telefon, halo, recite, ne Dževade, ne. Da, čekaj. Da, Škugor je to drukčije, moraš biti. 3000, 3000, 3000. Ali super suradnja, jako, moram reći, dakle, radio sam sa puno glazbenih zvijezda. Sandi je jedan od najkorektnijih, najpoštenijih, najprofesionalnijih osoba s kojim sam ikada u životu sarađivao. Kako je lijepo. Danas je sam svoj menadžer. Pa danas sam samo, evo, još uvijek tu i tamo Dževad nazove, pa tu i kad tamo uleti. Kad cijenu, ajde Dževad, ti, molim te. Upravo na pitanje ako ima nešto. Sam ja to. No, moram reći, u 90-ima ste se dakle družili zahvaljujući glazbi, a danas se družite zahvaljujući jednom zanimljivom sportu, jiu-jitsu, koji obojca trenirate. Mislim, umjesto da Dževad bude ljut na mene, sad on je meni zahvalan, što je nevjerojatno. A dobiva batina na tom treningu i sve, a zahvalan mi je na dobivanju batina. Mislim, to stvarno je apsurdno, ali evo, nek čovjek. Je istina, dakle, Sandi me puno stvari uvijek kaže, idemo tamo, ja onak bojim se kud idem. Taj sport jiu-jitsu, dakle, je dobar, zato što je to zapravo tehnika, ima tu naravno i borbe, ali se radi o tome da se sve malo dobijem par kilica i kažem mi, Sandi, kako to izgleda? Zajedimo malo ovdje sa mnom na trening. Ja kažem, mislim, što je dobro. Pravi prijatelj, kako to izgledaš? I ja dođem na trening i mislim, pa dobro, budem ja to nekako. I onda čovjek kad sam krenuo, dosta je naporno, ali super, interesantno. Naravno, Sandi ne bi bio Sandi da nije se okušao i u profesionalnom meču. Izgubio je, samo da vam kažem. Što je našla, gdje si to uspjela naći, ali ja sam da. Jak je, dosta je dobar. Da. Više sam uporan. Ne onako, upokovo u muzici, tako sam ovaj... Ajmo se mi onda ipak vratiti glazbi gdje si nešto malo bolji. Idemo čuti jednu kantautorsku, može? Kantautorska, pa publika je malo prije mi rekla da bez ove ne ide doma. Ajde. Nemojte sad otići doma. Noćas rušio se svijet, malena, sve je tako glupo bez tebe. Sad kad je stvarno kraj, Bože snage mi daj, samo da prođe ova noć. Tako prokleto sam, čekam novi dan, prvi četvrtak bez tebe. Malena, od uvijek si znala tko sam ja. Ne mogu ja bez svojih oblaka. Sad sve su iste ko ti, sve se smiju ko ti. Kako su lijepe, samo da znaš. I sve me ljube ko ti, sve mi lažu ko ti. I sve su moje, a tako sam sam. Malena, kako ću bez tebe sutra. Malena, falit će mi s tobom jutra. Ima drugi, ima bolji, ali ne poznam. Samo ti si moja, o, malena. Noćas srušio se svijet, malena. Sve je tako glupo bez tebe. Sad kad je stvarno kraj, Bože snage mi daj, samo da prođe ova noć. Tako prokleto sam, čekam novi dan, prvi četvrtak bez tebe. Malena, kako ću bez tebe sutra. Malena, palit će mi s tobom jutra. Ima
drugi bila bolji, ali ne poznam. Samo ti si moja male. Sutra malena, palit će mi s tobom jutra. Ima drugi, ima boli, ali ne poznam. Samo ti si moja malena, malena. Noćas srušio se svijet. Jiu-jitsu, onda mu ovo prelaženje s jedne pozornice na drugu nije neki problem. Najavila sam te. Samo moram reći da sam nakon jako dugo vremena otpjevao cijelu malenu. Zašto? Jer, zato što, da ne zvučim sad ja nešto, ni preskromno, ni prebahato, ali zaista je malena pjesma koja je stara nekih 20 godina, a koju kad dam mikrofon, je god pjevam. Ti nema. Miša, ljudi otpjevaju i hvala evo, im na tome. Evo i sam Dima svoj Miša trenutak. Hvala na tome. Moje publici divno. To nije nepoznato javnosti da si, dakle, zaljubljenik u adrenalinske aktivnosti, kao što sam rekla i na početku emisije. Jiu-jitsu možda manje znaju ljudi, ali da voliš voziti dobre aute i da si strastveni motociklist, to već se više zna. Motocikl, odnosno motor, te je nekako držao na životu u vrijeme karantene i izolacije. Je, to je istina živa. Ja sam se svaki dan, kako je god bilo zima, stavio na sebe svu opremu, potkapu, kacigu, zatvorio vizir da niko mi ne može blizu, ni ja blizu. I sam se vozio i meni je zapravo bez nekakve velike depresije, hvala Bogu, prošlo to vrijeme, a imali smo razloga za depresiju. Bio si samo izolacija. I potres. Samo izolacija. Samo izolacija najbolja na motoru. Motor ja. Ako motor ima koronu, imam ja sigurno. Ali moram reći da sam ja često sa njim u samo izolaciji s motorima se vozim. Svako svoj. Vizir ne skidamo. Da. No, prije no što dotaknemo i priču o automobilima, moram pozvati sljedeću gošću. Ona je vrsna vozačica i suvozačica u reli utrkama. Lana Sutlović. Lana, jedna pusica na daljinu. Izvoli. Lana, kakav je Sandi vozač? Kud baš to pitanje prvo? S obzirom da je Sandi te krenuo prošle sezone u reliju i sve to skupa, moglo je drastično bolje, morao bi malo više slušati suvozača, pa bi sve bilo puno brže i bolje. A baš sam te to htjela pitati. Što znači biti suvozač u reliju utrci? Pretpostavljam da nije, da je malo drukčije nego ono kad si u gradskoj vožnji, suvozač pa pazi, ne tamo, ajde, sporije malo, daj, stigni na zeleno. Život ti ovisi o suvozaču. Ono, daješ mu stvarno život u ruke. Totalno nešto drukčije. U principu, vozač na reliju ne može funkcionirati, ne može voziti bez suvozača, jer je to previše kilometara koje je jednostavno nemoguće naučiti na pamet. Znači, suvozač je taj koji govori bilješke koje smo zapisali prije same utrke, da bi zavoje i da bi, sve ostalo prošlo što brže. Ovaj ti je zavoj 180. Ne, pazi, ti ne, u principu su zavoji raspoređeni po brojevima, od 0 do 6, od 6 do 1, kako koji vozač, kojem više, kako odgovara koji sistem, tako da svaka ta brojka znači stupanj zavoja koji je. Da. Vrlo onako jedna zamršena, ali kad čovjek uđe u to, to je toliko zanimljivo. Ja ću samo jedan primjer reći. Voziš se koliko je išao Clio, išao je 170, nije više išao kad smo bili na, mislim da na Kamfanaru, i ja gledam, prijevoj je nekakav i ne znam je li zavoj iza. I kaže Lana, imamo još 300 metara ravno poslije prijevoja. Sad, valjda imamo, ako nemamo, u zidu smo ili u drvu. Pa, ali imamo, jer sam ja pročitala da imamo. Da imamo, onda ide. Valjda si dobro zapisala. Dobro, nekakvih ružnih riječi nema za volanom, jel nije psovao? Ne.
Šutim. Najčešće šutim. Da, to je. Duboka koncentracija. Lana, mi moramo reći, nisi samo suvozačica bila Sandiju, nego i gospodinu Niki Puliću. Tako je, da. 2011. na Poreckom reliju sam bila suvozač Niki Pulić. Da. I s tatom se također voziš, on je ovoga... Ne? Ne. Ne. Dobro, ne. Onda je to... Tata nekog... isto nekad bio suvozač, ali sad je u penziji. A sad je u penziji. Ali od njega je ta ljubav prema automobilima da. Došla. To sam htjela reći. Uskoro u Hrvatskoj dolazi jedno značajno i veliko natjecanje. Pa se moramo sada time pohvaliti. Nadam se da će se sve to ostvariti. Da, mi se svi nadamo. Mislim, sad dobili smo dozvole da dođe svjetsko prvenstvo u reliju u Hrvatsku i održava se iduće godine od 22. do 25. travnja. U Zagrebu, start i cilj će biti u Zagrebu. Vozit će se još u Krapinsko-Zagorskoj županiji, Karlovačkoj i Zagrebačkoj. To je velika stvar, je li tako? To je najveća. Užasno velika stvar za malu Hrvatsku, koja je dobila jedno takvo prestižno natjecanje koje prati preko 836 miliona ljudi, to prati preko TV ekrana i ostalog, a samih posjetitelja koji dolaze na brzinske ispite gledati je preko 4 miliona, znači preko toga što mi imamo samo u Hrvatskoj. Nadam se da će to proći bez ikakvih problema i da će ovi problemi koji nas sad okružuju... Mi inače koji pratimo relio, koji uživamo u tome, to je jedna, ja bih rekao, već blizu sekti koliko se to prati, koliko se svi nešto družimo. Mi smo svi u jednostavno takvom jednom šoku da onak smo se gledali sa takvim sjajim očima, jel to stvarno VRC dolazi u Hrvatsku? Tako da je to jedna stvarno ono najveća stvar. To je vrh svjetskog automobilizma. Neki uspoređuju čak na kružnim stazama je Formula 1, za relije VRC. Znači, toliko to. Mislim, u svakom slučaju to puno znači za Hrvatsku, jer će se s time promovirati samo Hrvatska i turizam u Hrvatskoj i sve to skupa, tako da mislim da svi skupa možemo toga puno dobiti. Ajde, veselim se. Džavad, ja ćemo biti u publici, jel tako? Ja sam vjerni pratitelj. Ali reli natjecanje, jer moja je parola od kad sam počeo voziti reli, da pokušam uvjeriti ljude da to nije toliko komplicirano, ni toliko baš strašno skupo da se ne može prijaviti na reli, ne na VRC do duše, ali na prvenstvo Hrvatske se može prijaviti neko ko se od semafora do semafora ganja ko lud i tu si tunira svoju pilu koju mu je tata kupio, rađe tu lovu daj za reli pa se natječi u kontroliranim uvjetima i tu da se pokaže ko šta. Ajde, ja te vozim doma pa ćeš vidjeti kakva sam možda imam. Ajde, Ursula nam je nova. Kad smo već... Ja bih sad možda jednu stvar dodala, kad je već Sandi to spomenuo, utrkivanje od semafora do semafora. Ne smijemo to raditi. Naravno da ne i promocija cjelokupnog relija je sigurno u prometu. Tako je, da. Znači, mnogi vozači, svjetski vozači, rade u tim školama i govore o sigurnosti samog prometa na cestama i u otvorenom prometu. Tako. I sad mi se jako bojimo. Da se zna da smo mi odgovorni što se toga tiče. Ne promoviramo to od semafora do semafora. Ne, to organizirane utrke, to je druga stvar. Da. Kad smo već kod automobila i kod motora, moramo reći da si ti i motonovinar. Da, već dugo vremena, već bome, još puno duže nego što sam u reliju. Pišem za jedan naš poznati časopis, zapravo jedini časopis u Hrvatskoj koji je specijaliziran za motocikle. Pišem testove već dugo vremena i imam ih, ja sad ne mogu to probrojati, ali sigurno jedno 23 testova već sam napravio za ono. A mislim, i onda mi kaže supruga, onako me gleda par puta i kaže, pa dobro, ono, imaš posao u životu koji najviše voliš na svijetu, to je baviti se glazbom. Ali da ti to nije krenulo, imao bi drugi posao, najbolji posao na svijetu. Opet, da. Dobiješ motor na 3 dana, novi novca ti motor, i voziš ga i onda pišeš kao svoje dojmove. Pa di to je, pa to je najljepše. Ja sam najsretniji čovjek na svijetu. Sami poslovi, koji zapravo nisu poslovi. Zahvalan sam ja nekoj sreći, nečem tome da se to tako potrefilo. Sretan, ali onda ode i pjeva za nas ljude izgubljene. Ajmo, jednu tužbu, jednu tužbu. Tu gdje nekada smo bili ti i ja, tu gdje šapat ljudi iza leđa ubija, čovjek čovjeku je vuk. Još
sam uvijek tu. Bezbroj pitanja se ovdje postavlja. Ovdje svako zna kad neko nekog ostavlja. Ja ne priznajem taj sud. Za sva pitanja od sada ja na svaki izlog rada stavljam oblast da smo greškom razdvojeni. Al bez dokaza, bez nje pijan psujem vlakove što su odveli mi jedino svjedoka ljubavi. Jesi ti, o, jesi ti ljubavi. Sad kad svi su protiv mene vlakovi, o, vlakovi stvoreni za nas ljude izgubljene. Još uvijek nemate, a samo nebo bila nam je granica. Svaka sjajna zvijezda naša mala stanica. Tako daleko svi još uvijek nemate, a još se uvijek nadam nekim čudima. Da je naša ljubav odgovor svim ljudima i da zavide nam svi. Za sva pitanja od sada ja na svaki izlog rada stavljam oblast da smo greškom razdvojeni. Al bez dokaza, bez nje pijan psujem vlakove što su odveli mi jedino svjedoka ljubavi. Jesi sad kad svi su protiv mene vlakovi, oh, vlakovi stvoreni za nas ljude. Rečenicu, ali ti bi se vratio jer se nečeg sjetio dok si pjevao, pa pitam, ili se nečeg sjetio ili ne, mogu oprosti, ja? Ma ne, ma kakvi oprosti, pa ovaj, kod mene smo doma. Pod dojmom sam, pod kod dojmom nas sam. Kod doma pa možeš ovaj... sve, da pače, ja volim, ja to reci volim. Ti, reci ti, ja. Ja to volim. Evo, čuli smo da si prošao sve i svašta, okušao si se u svemu i svačemu, no ove godine si ipak nešto radio prvi put, mentorirao. Da, u Zvijezde pjevaju, trenutačno te tamo gledamo kao mentora. Kako je to bilo? To je bilo sjajno. Dvije stvari sam radio po prvi put ove godine. Znači, mentorirao sam i sa kravatom sam se vozio na motoru. To su dvije najveće stvari. To ne znam veliko što nije loše za ovakvu godinu koja je malo iskućena. Moram to samo spomenuti, ali što se tiče mentoriranja, nisam uopće znao ili ja to znam ili ne znam, ali ja znam ko... Zna reći jer sam ja to napravio. Dobro, nisam, nadam se da gledatelji gledaju i da nas prate i da navijaju za nas. Mi se evo trudimo, nemate pojma, dragi gledatelji, koliko je tu probi, koliko kad je već tu govoriš, svega. Da, kad govoriš mi, ja ću onda najaviti taj drugi dio iz te zamjenice. Najaviću je onako kako ju najavljujemo u Zvijezde pjevaju. Bivša mis Hrvatske i poduzetnica Josipa Kusić. Josipa. Na daljinu.
Ja moram priznati gledateljima, kako sam urednica te emisije, da smo se Josipa i ja dogovarale malo oko ove riječi poduzetnica. Ali, mislim, ona ponekad u Hrvatskoj nema najbolji prizvuk, ali nismo mogle naći ništa drugo, a ti imaš svoj biznis, bavi se ljepotom i održavanjem lica, vježbama za lice, dakle isto na zdrav način, tako da evo, da i to spomenem. I također u toj najavi nismo uspjeli reći da si, ne samo mi iz Hrvatske, nego si tada 2008. bila osma na svijetu. Osma! Klanjam se! Što nije čudno, kad te ovako vidimo, to nije... zapravo su zeznuli se, trebala si još više ići. Da čujemo kakav je Sandi mentor. Što uzdahnuo je kao da ćeš reći nešto opasno. Kao i svaki odnos, i ovaj mentorski učenički imao je svojih uspona i padova. Šali se. Sandi je dobar čovjek prije svega i mi smo u svemu vrlo lako našli kompromis oko odabira pjesama i slušala sam njegove sugestije. Misli da sam bila poslušana. Jesi, apsolutno. I ja sam oduševljen sa tom suradnjom. I zapravo, eto, Josipa je tu, ali cijela ekipa koja sudjeluje u tom projektu Zvijezde pjevaju, koja je jedna velika obitelj. Nadam se da ćeš se složiti sa mnom, jer smo se tako lijepo svi družili i to je tako jedno bilo divno okruženje da jednostavno mora nekome sjeći. Još ćemo se družiti, moramo reći da finale nam slijedi. Tako je. Naravno. Da. Mislim, družili smo se kad smo snimali, snimili zbog korone, zbog svega. Da. Šta ja inače sam veliki tremaš i stvarno imam paniku od ovih javnih nastupa, ali kako su ljudi tamo svi bili susretljivi i to se skroz razbilo. Mislim da smo bili spontani u našim nastupima, da se nije primijetila nikakva trema, ali eto, sve zahvaljujući ljudima koji ne samo da je vidite na stage-u, nego što su iza. Znači, trema je onda, zahvaljujući svima njima, nestala. Budući, spomenula sam, moram se brinuti za sljedeću sezonu. Lana, kako ti pjevaš? Nikako, mi pod razno. Džebade? Pa ja sam zainteresiran. Zapravo kritički kako Sandi ovo, ono, dođevat priča kako ja na treningu. Onda Lana priča kako ja vozim. Aha, onda kako mentoriram. Šta da radim? Pa dobro, onda nam ti reci kakav je Dževat prijatelj, kakva je Lana suvozačica i kakva je Josipa pjevačica. Bravo, to je odlično. Znači ovako, Dževat kao prijatelj je fantastičan, jedan topao čovjek koji je spreman naučiti nova znanja, što se pokazalo uporanije, što je jako važno u svakom poslu. Znači, stao je sa pravnim fakultetom, kad smo mi počeli raditi, rekli smo već kada, da. A sad je nedavno to i diplomirao, i već je odvjetnički vježbenik, i tako da svaka čast na upornosti sa svih strana. Lana, predivna prijateljica, ona je zapravo najveći zaslužni čovjek, ne mogu reći krivac, jer definitivno nije krivac, nego je zaslužna za to što sam si ja uspio ostvariti svoje snove o kojima sam sanjao oko klinaca. Mislio sam da nemam za to ni hrabrosti, ni znanja, ni ničega, da sjednem u trkači auto i vozim reli. Hvala puno. Lana, ostvario sam veliki životni san. A Josipa je pjevačica, kako još ni ne zna da je. A jedino oko čega sam se ja trudio je ono što i ona zna, to je razbijanje treme. Što se pjevanja tiče, nemam baš previše toga za, jer je to talent i sve, ali to razbijanje treme, to mislim da jako puno ljudi ima. Kad se kamere uključe, kad se mikrofon stavi tu, oj. I radili smo na tome, mislim da smo došli do jednog finog mjera. No, moramo reći, i Josipa, što se tiče glazbe, ti si ipak imala iskustva nastupanja, doduše ne u pjevanju, nego u sviranju jednog instrumenta. Tako je. Svirala sam u orkestru, ali tu baš nisam imala neke treme od nastupa, jer je orkestar imao preko 70 članova. Visoka si, nisi mogla baš sakriti. Nisam. Ali još sam imala rock band, zvao se Blef, i onda smo isto tako malo nastupali
po nekim motorijadama, primjerice i slično. Vidiš, Josipa je znala svirat kad je oformila band. Isto sam svirala bez gitara. A, evo, vidiš, ja da se bavim još uvijek managementom, ja bi Josipa odmah ponudio ugovor. Odmah ugovor, jel tako? A, evo. Pa možda može... Pa, dobro, sad sam i druga. Možda je ovo početak jednog novog poslovnog odnosa. Sandi, spomenuli smo suprugu nekoliko puta, možda još da spomenemo djecu. Hoće li se i oni penjati jednog dana na glazbene pozornice ili na motore? Pa ja uopće ne znam zapravo što oni. Ja ih puštam da oni odluče, još su premladi da bi nešto čvrsto odlučili, ali pozdravljam naravno i suprugu i unaprijed se evo, ispričavam za ovu pjesmu što smo pjevao pjesmu za rođendan. Ima nekih pravničkih izraza, ali evo svi smo, mislim, evo je tu, supruga mi je odvjetnica. Ja sam absolvent pravnog fakulteta već dugo i onda kad me ljudi pitaju zašto ne završim, pa zato što sam još uvijek student, mlad. Sandi! Živim studentski život. Ajde, mladi studentu, onda nek ti ne bude teško još jednom za kraj na sve uveseliti. Kreni prema pozornici, hvala vam svima. Kreni, nemamo više vremena. Kreće i Josipa. I Josipa kreće, tako je. Josipa nam pjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam puno što ste i ovog petka bili s nama. Budite uz emisiju Kod nas doma i sljedećeg tjedna od ponedjeljka do petka. Vidimo se. Srdačan pozdrav, ugodan vikend. Sandi i Josipa! Još tu.